neformalne konzultacije koje smo održali s predstavnicima Domovinskog pokreta u Vukovaru nakon obilježavanja Dana grada. Sastali smo se ponovno sada u Banskim dvorima i približili stajališta po brojnim pitanjima, kao što je prethodno izvijestio gospodin Radić, kao i što smo najavili da ćemo ovaj tjedan imati obrise nove parlamentarne većine koju će predvoditi Hrvatska demokratska zajednica kao izborni pobjednik treći put za redom. Mislim da ćemo to i ostvariti ovaj tjedan nakon konzultacija koje smo obavili i sa Domovinskim pokretom i sa predstavnicima kluba nacionalnih manjina. Sutra nastavljamo razgovore s predstavnicima Domovinskog pokreta vezano uz strukturu vlade, vezano uz određena programska pitanja. S obzirom da na sve što smo do sada razgovarali na našim sastancima vezano za neke programske prioritete, postoji puno točaka oko kojih imamo podudarna razmišljanja, oko nekih možda i ne, ali vjerujem da ćemo postići tijekom sutrašnjeg dana suglasje u potpunosti oko svih ovih odrednica koji su temelj za funkcioniranje nove parlamentarne većine i buduće vlade. Ne. Koalicijski, vi govorite o koalicijskim partnerima koji su bili s HDZ-om na listi. Da, koji su rekli da neće pristati na talibanizaciju, na njih mislim. Nismo mi razgovarali ni o kakvim resorima sa partnerima koji su uz HDZ, koji bi sada, jer tek smo sad u fazi razgovora sa Domovinskim pokretom oko pojedinih resora i oko strukture vlade. Ono što je važno, da partneri koji su do sad podržavali HDZ svih ovih 8 godina, podržavat će HDZ i smjer države koju vodi Andrej Plenković i dalje, jer vjeruju u politiku koju on vodi, a temeljem svih rezultata koje smo zajedno postigli, i to je što se nas tiče neupitno, a sve izjave koje su oni davali idu u tom smjeru. Poštujući činjenicu da je HDZ i premijer Plenković 8 godina na vlasti, imaju veliko iskustvo upravljanja, sada dolazi dakle novi politički partner u vladu. Naravno da s naše strane su došle određene sugestije da predstavnici Domovinskog pokreta daju prijedloge onih resora i onih tematskih područja u kojima oni misle da temeljem svog programa, temeljem svojih dakle kadrova i potencijalnih dužnosnika mogu dati doprinos funkcioniranju buduće vlade. Mi smo raspravili o pojedinim resorima, o tome ćemo nastaviti razgovore sutra. Naravno, postoje ministarska razina, postoji državno-tajnička razina. Prema tome, to sve trebamo još malo raspraviti, ali ja bih rekao da smo vrlo blizu dogovora i da ćemo ovaj tjedan biti u prilici utvrditi 76, odnosno i više potpisa potrebnih za parlamentarnu većinu i za to da Andrej Plenković i po treći put postane mandatar. Zašto? O tome smo sve rekli u više navrata i od tog čina koji se dogodio, koji osuđujemo. I sad, naravno, nastojite povezati dva procesa koja nemaju izravno veze jedan s drugim. Ovo je stvar političkih pregovora slijedom realnosti rezultata izbora i volje birača 17. travnja, na kojima je, ponovit ću, HDZ uvjerljivo pobjedio, treći put uzastopce osvojio 61 mandat, i to nakon 8 godina u Banskim dvorima, što je velik uspjeh. Malo je stranaka desnog centra u Europskoj uniji koji mogu imati takav rezultat. Mi smo ga ostvarili jer imamo i postignuća i vrijednosti koje njegujemo, i takvi ćemo ostati i dalje u trećem mandatu kojim ćemo voditi Hrvatsku. I s obzirom na realnost izbora, tražimo političke partnere koji nisu isključivali suradnju s HDZ-om, to ću naglasiti. I zato smo započeli razgovore s Domovinskim pokretom i sa predstavnicima manjina koji su do sad bili naši partneri, a čuli ste njihov model potpore novoj većini, novoj vladi, o kojima se danas izvijestio gospodin Bilek. Koliko na kraju ruku imate? To ćete čuti u narednim danima. Gospodine Milić,